Stojanci, a predstavljaće Hrvatsku u Sočiju na olimpijskim igrama. 1998. godine na zimskim olimpijskim igrama u Naganu prvi smo put imali prilike gledati natjecanja u snowboardingu. Jedan od najbrže rastućih zimskih sportova osvojio je jednu našu sportašicu. Morena Makar je prva Hrvatica koja u tom sportu izborila olimpijski. Prije 29 godina snowboarding je postao službeni sport, a točno prije 29 godina rođena je prva Hrvatica koja je izborila nastup kao snowboarderica na olimpijskim igrama, Morena Makar. Nigdje mi je tako. I tako već 13 godina nigdje bez daske, virus i adrenalin rampe duge 150 metara i visoke 7 metara zarazio je Morenu koja je probala brojne sportove. Samo je snowboarding bio dovoljno veliki izazov. Prvenstveno veliki je uspjeh što sam se uopće plasirala na olimpijadu, budući da sam prva iz Hrvatske u ovom sportu. A moja očekivnica samo da napravim ono na čemu sam trenirala cijelo ovo vrijeme, znači da napravim taj svoj rang sa svim trikovima koje planiramo. I to je bio jedan veliki uspjeh i super rezultat sam imala iza toga. A do super rezultata nastavi sljedećim programom. To će biti kasnije za 547 glasa. Eto, radim na još jedno i ako prvo možda prođe dobro, onda ćemo to ubaciti. Koliko ima natjecatelja? 30. Half-pipe staze za snowboarding u Hrvatskoj ne. Sport naravno nije nikoli jeftin. Koliko košta jedna dobra daska za snowboard? U prosjeku košta je oko nekih 30 eura. Od sporta ipak? A trenutno baš ne mogu živjeti, ali nadam se da će se nekakve prilike otvoriti. Morala sam se osigurati za život, završila sam ekonomski fakultet. Kada sam uvijek pomaćao malo mobilijskoj firmi, sada prije kojih 2-3 mjeseca sam izdala svoj novi brand snowboardijski čarapa. Čarape su zašto bitne toliko? Zato što se ne gužvaju. To je najbitnije da se čarapa ne boja u guzi. Nadamo se da će čarape pridonijeti stabilnosti. Na rastih je na half-pipe rampa, no za to on je zna biti smrtnih slučajeva. Znači ako taj zid visok 7 metra, ja izletim iz njega još 1-3. Ako malo pogriješim, padam u klipi svi na 10 metara. Znači nema tu baš puno mjesta po obrškama jer sad